U subotu 28. svibnja 2016. godine, prigodom 14. Strossmayerovih dana, u središnjoj nadbiskupijskoj i fakultetskoj knjižnici održan je znanstveni skup Strossmayer i kazališna umjetnost i Strossmayer kao inspiracija. Teme i predavači bili su Strossmayer kao inspiracija, izvanredni profesor Robert Traponja. Interpretacija pisanog teksta pisma biskupa Strossmayera, izvanredna profesorica Tatjana Bertog-Zubković. Glazba i glazbenici u pismima biskupa Strossmayera Mirna Sabljar. Profesore Raponja, održali ste predavanje na temu Strossmayer kao inspiracija. U svom predavanju posebno ste se osvrnuli na Strossmayera kao inspiraciju u dramskoj umjetnosti. Spomenuli ste dramu Zlatousti ili Tužni dom Hrvatski Stjepana Tomaša, pa možete li nam nešto reći detaljnije o tome? Da, postoji ta prva drama koja pozicionira Strossmayera kao centralno dramsko lice i Tomaš je vrlo spretno uobličio povijesnu političku dramu u 14 slika. Ta drama je proizvedena 4.2.1995. godine u netom obnovljenom Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku i izazvala je veliku pažnju. Zato je se kroz tu dramu prikazao Strossmayer kao osebujna i zanimljiva ličnost, poliglot, duhovnjak, ličnost koja nosi određenu karizmu i mijenja vrijeme i prostor u kojem djeluje. Ono što je mene posebno zanimalo kad sam ja trebao napraviti kraći oblik dramskog prikaza za svečanu sjednicu sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera prošle godine u Osijeku je izabrati one bitne momente koje mijenjaju sudbinu, kako momente u biografiji Strossmayerovoj, kako zbog njegove odluke njegovu vlastitu sudbinu, ali kako mijenjaju i sudbinu cijelog našeg naroda. Sintetizirajući to, izabrao sam nekoliko prizora i nadopunio citatima iz njegovih pisama koji govori o potrebi da se osnuje sveučilište. Mislim da je ta tema itekako aktualna danas, osim političkih tema i konotacije koje je sam Tomaš ugradio u svoju dramu, aktualna i svježa i da nam ima što reći. Naime, kazalište funkcionira po principu sada i ovdje, stvara se sada i ovdje pred nama i mora biti uvijek u poveznici sa sadašnjim vremenom. Tako da je meni to bilo vrlo inspirativno. Kako jednog velikana oživjeti na sceni kroz njegovo djelovanje. Njegovo djelovanje, ono što mene posebno inspiriralo, kad imate umnog, pametnog, ne afektivnog čovjeka, nego čovjeka koji duboko promišlja kako ga oživjeti, znači treba posegnuti za tajnom koju on nosi u sebi. A mislim da je tajna veličine Strossmayera, što on nije svojim životom gradio nikakvu svoju karijeru, nego slijedio svoju misiju i svoje poslanstvo. Smatrate li da će Strossmayer biti i u budućnosti inspiracija umjetnicima? Mora biti. Mora biti. Mislim da je umjetnici, ako ne nađu inspiraciju u Strossmayeru, koji je kad govorimo o našoj kulturnoj tradiciji i našim vrijednostima, centralna figura, ako unazad 200 godina, ako se neko ne zainati i ne napravi, to onda ću to biti ja. Hvala vam. Profesorice Bertog-Zubković, održali ste predavanje na temu interpretacija pisanog teksta pisma biskupa Strossmayera. U svom predavanju obratili ste pozornost na korespondenciju biskupa Strossmayera i Franje Račkog. Možete li nam nešto detaljnije reći o toj korespondenciji? Korespondencija je zaista obimna i detaljnije bi trajalo jako dugo, ali ću vam reći da mi je namjera obraditi još konkretnije
još malo veći obum napraviti, jer je zapravo korespondencija vrlo zanimljiva i prikazuje nam taj period života i biskupa i Račkog, ne samo kroz ovaj umjetnički dio što nas osobno zanima kao umjetnike, nego malo i ovaj politički dio, vrlo zanimljiv, koji zapravo pokriva uvijek ovaj kulturni dio i život zapravo grada. Tako i u današnje vrijeme zapravo politika je uvučena u sve pore, pa tako i u kulturu. Pošto ste govorili o ondašnjoj komunikaciji, što mislite o današnjoj i mogu li po vašem mišljenju pisma danas naći neku zamjenu? Ne. Nema zamjene za pisma. Pisma su nešto što ostaje zapravo, što nam ostaje zauvijek. Donedavno sam se dopisivala sa svojom prijateljicom iz Zagreba pismima, međutim negdje je ona posustala. Evo, u zadnjih godinu dana je posustala i zbog što nekakvih većih obaveza, a to je ono što nam se zapravo događa. Negdje da li se ubrzava, da li nam se vrijeme ubrzava ili mi sami sebe ubrzavamo, znači sa svim ovim čudima tehnologije, sa kompjuterima, sa mobitelima, mi i dalje neprekidno trčimo za vremenom. I ništa ne stižemo. Ja jesam ova generacija, ne mogu reći da sam jako stara, ali ja nekako malo jesam više za ovo 19. stoljeće, pa ajmo reći i početak 20. Ali budući da jesam u ovom današnjem, ja se moram prilagoditi i trgam se nogama i rukama još uvijek koliko mogu, nemam face, telefon mi je zapravo najjednostavniji, nažalost, nije dobro po moje bližnje, ali evo, još uvijek se ne dam, negdje mi je, odupirem se ovoj tehnologiji koja nas, zaista mi se čine, ne pomaže, nego nam više odmaže. Hvala vam. Profesorice Sabljar, što prema rezultatima vašeg istraživanja svjedoči o tome da je biskupu Strossmayeru doista bilo stalo do glazbene umjetnosti? Promatranjem korespondenciju Strossmayera sa Franjom Kuhačem, Strossmayera sa Franjom Račkim, može se uočiti kako biskup Strossmayer djeluje i usmjerava glazbenika Franju Kuhača i ima veliki utjecaj na njegov život, ali prije svega na njegov rad. A što mislite o utjecaju biskupa Strossmayera na glazbenu umjetnost na ovim našim prostorima? Koliki je taj utjecaj, ako ga ima, i je li on danas došao do izražaja? Ja sam mišljenja da je utjecaj biskupa prema glazbenoj umjetnosti postoji, posebice kroz djelovanje prema svemu onome što čini nekakav nacionalni izričaj, a upravo spomenuto djelovanje Franje Kuhača se temelji na tome da glazbom potiče nacionalni identitet, da skuplja nekakve glazbenu ostavštinu koja nije objedinjena, i onda tu biskup prepoznaje u stvari jednog marljivog radnika. I tijekom 40 godina, nekada intenzivnije, nekada manje intenzivno, ali uvijek komunicira o Kuhaču ili s Kuhačem. Hvala vam lijepa. Molim.